I това да svima, pozdrav. Čast mi je i veliko zadovoljstvo da pozdravim moje veliki skup. Prije svega svoje lično ime. Želim da vas pozdravim u ime gospodina Branimira Jovanovskog, to je predsjednik Nacionalnog saveza osoba sa fizičkim invaliditetom Makedonije, Mobilus Makedonija. Mobilus Makedonija je reprezentativna organizacija koja brani, štiti i bori se za prava osoba sa fizičkim invaliditetom u Makedoniji. Tema današnje naše prezentacije je usluga i prava socijalne zaštite osoba sa invaliditetom u Republici Makedoniji. Na videobimu prezentacija će ići tako iskopljena na makedonskom jeziku, a ja ću pokušati da vam to dopišem na srpski jezik. Nadam se da moj srpski nije tako loše da mi ne možete razumjeti. Osobe sa invaliditetom u Makedoniji mogu ostvarivati svoja prava u skladu sa zakonom za socijalne zaštite koji je od strane parlamenta Republike Makedonije donešen 2009. godine. Osobe sa invaliditetom svoja prava ostvaruju u centrima za socijalni rad u svojem mjestu življenja. Prema zakonu o socijalnoj zaštiti osoba sa invaliditetom, znači postoje na raspolaganju osoba sa invaliditetom nekoliko prava koje ona mogu ostvariti. To je pravo na stalnu novčanu pomoć, novčana naknada za njegu i pomoć drugog lica, naknada plaća za skraćeno radno vreme njega djeteta sa fizičkim i mentalnim invaliditetom. Pravo na dodatak za sredilo, to je sa mobilnosti. Jedno od prava što je na raspolaganju osoba sa invaliditetom je pravo na stalnu novčanu pomoć. Pravo na stalnu novčanu pomoć može ostvariti osoba koja je nesposobna za rad i izložena socijalnog rizika, koja ne mogu osigurati svoje postojanje na osnovu drugog propisa. Znači, postoje dva uslova koje tako reći mora se ispuniti da bi se ostvarilo ovo pravo. To je da osoba sa invaliditetom bude nesposobna za rad, a pored toga Centar za socijalni rad vrši skeniranje fiskalnih mogućnosti osobe sa invaliditetom, njegove liste i njegove porodice. Zakon definiše što je pojam nesposobna za rad i u zakonu se kaže da je to osoba sa umjerenim, teškim i dubokim intelektualnim teškoćama i osoba sa višestupnim i drugim smetnjama u razvoju, koji zbog stepene invalidnosti ne može steći obrazovanje, kao i osobe sa invaliditetom koji je nesposoban za rad. Psihički bolesna osoba i osobe sa stalnim promjenama u zdravstvenom stanju, koji je nesposoban za rad. Pravo na stalnu novčanu pomoć ostvaruje nosilac prava i iznos toga prava iznosi 3.500 dinara. To je 57 eura. Pored nosioca prava, pravo može se ostvariti i za korisnika. To je obično građanin. Znači, za nosioca prava i za korisnika od toga prava iznos se povećava za 0,40%. Pravo na postojanu boravišnu pomoć, pored nosiocca na prava, može ostvariti i za 2 i više djece u porodici. U takvom slučaju iznos stalne novčane pomoći se povećao za koeficijent 1.
Drugo pravo koje stoji na raspolaganju osobama sa invaliditetom je novčana naknada za pomoć i njegu. Pravo na naknadu za pomoć i njegu drugoj osobe ima osoba starija od 26 godina uz umjerenim, teškim i dubokim intelektualnim teškoćama, osobe s teškim tjelesnim smetnjama, potpuno slijepa osoba i osoba sa stanjem promjena u zdravstvenom stanju kojima je neophodna pomoć i njega druge osobe, jer ne mogu same zadovoljiti osnovne potrebe ako to pravo ne može opredijeliti po drugim propisima. Pomoć i njega drugog lica ima osoba koja je zbog privremenih promjena u zdravstvenom stanju bez pomoći ortopedskih pomagala ne mogu zadovoljiti osnovne potrebe. Pomoć i njega drugog osobe se ranguje u dva dela. Dakle, može se ostvariti pomoćom i njega druge osobe u većem obimu i pomoći njega druge osobe u manjem obimu. Pomoći njega druge osobe u većem obimu može ostvariti osoba sa teškim i dubokim intelektualnim teškoćama, osoba s teškim tjelesnim smetnjama, potpuno slijepa, osoba sa trajnim promjenama u zdravstvenom stanju koja ne može samo zadovoljiti osnovne potrebe, ne može ni pomoći ortopedskih pomagala samostalno se kretati kroz stan ili izvan apartmana koja se ne može sama hraniti, obući, održavati ličnu higijenu ili za obavljanje osnovne fiziološke potrebe. Dakle, to je pomoći njega druge osobe u većem obimu. Pomoći njega druge osobe u manjem obimu ostvaruje lice, odnosno osoba sa umjerenim intelektualnim teškoćama i osoba koja zbog trajnih promjena u zdravstvenom stanju ne može bez pomoći druge osobe da u potpunosti zadovolji osnovne potrebe. Iznos naknade za pomoć i njegov druge osobe u većem obimu iznosi 4.185 dinara i to je 70 eura. Iznos naknade za pomoć u manjem obimu iznosi 3.702 dinara i to je 60 eura. Zakon isto navodi da svake godine u januaru mjesecu ovaj iznos se izjednačava sa porastom potrošačkih cijena za prethodnu godinu. Ove podatke objavljuje Državni zavod za statistiku u januaru tekuće godine. Pravo za naknadu pomoć druge osobe je u mirovanju, miruje dok je osoba koja ostvarila svoje pravo smještena u ustanovi pod kapom Ministarstva za rad i socijalne politike. Znači, u tom slučaju ne ukida se neko u stanju mirovanja. Naknadu plaća za skraćeno radno vrijeme za njegov djeteta sa fizičkim ili mentalnim invaliditetom. Ovo pravo na naknadu plaća na skraćeno radno vrijeme za njegov djeteta sa fizičkim ili mentalnim invaliditetom i najtežih oblika hroničnih oboljenja propisanim zakonom o radu ostvaruju se u Centru za socijalni rad. Naknada iznosi 4.800 dinara i to je 80 eura. Svake godine ovo iznos se izjednačava sa porastom potrošačkih cijena. Pravo na dodatak za slepilo, odnosno mobilnost. Ovo je relativno novo pravo koje je 2009. znači uvedeno, prije toga nije postojalo. Pravo na dolazak za slepilo daje se na potpuno slijepe osobe na starosti iznad 24 godina. Kao i pravo naknade mobilnost se
може остvariti osoba starija od 26 godina sa 100% tjelesnim ili fizičkim oštećenjem koja samostalno koristi kolica i osoba sa umjerenim, teškim i dubokim smetnjama u mentalnom razvoju koja koristi invalidska kolica s platformom za stvaranje uvjeta za izjednačavanje mogućnosti za njegovo učinjavanje u svakodnevni život i zajednici tih ljudi. Mjesečni iznos je 7.000 dinara ili to je u evrima 115 evra. Svake godine opet i ovo isto pravo važi da se izjednačava sa porastom prosječne objavljenim od strane Državnog zavoda za statistiku. Kroz ove godine uvidjeli smo određene nedostatke ovoga zakona, tako da naš nacionalni savez predložio je izmjene i dopune ovoga zakona. Tako da je 16. oktobra ove godine, znači pred nekoliko dana, na sjednici Komisije za rad i socijalna politika, to je komisija u parlamentu Republike Makedonije, prošlo prvo čitanje predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj zaštiti. Predložene izmjene i dopune su u smjeru poboljšanja socijalne zaštite osoba sa potpuno izgubljenom percepcijom sluha, uvođenjem dodatka za gluhost i uvođenjem kategorije osoba sa kvalifikacijom, kako bi ove osobe ostvarile dodatak za mobilnost koje pravo trenutačno ne mogu ostvariti ovim postojećim zakonom. Dakle, predložene izmjene i dopune zakona o socijalnoj zaštiti ima sljedeće rješenje. Pravo na dodatak za gluhoća je pružena za gluhe osobe kod koje je slušna percepcija od potpunosti izgubljena za osobe za navršenih 26 godina života. 5. stepen slušne percepcije utvrđuje slušni organ u ovlašćenoj ustanovi. Iznos dodataka se utvrđuje na 4.000 dinara ili to je 65 eura. Prema podacima koje ima Ministarstvo rada i socijalne politike, Nacionalni savez gluhih osoba ima oko 6.000 članova, od kojih je 870 potpuno gluhe osobe koje imaju potpuno možda slušni percepciju. I koji trenutačno, za razliku od drugih ljudi sa mentalnim i fizičkim invaliditetom, ne koriste naknadnu pomoć nego drugog lica u manjem ili većem mjeri na osnovu toga što su oštećeni slušne percepcije, a kojima je potreban tumačenje znakovnog jezika. U izmjenama i dopunama zakona se utvrđuje pravo na mobilnost za osobe sa kvalifikacijom. Dakle, u trenutačnom zakonu koji je sad na snazi, kvadriplegičari ne mogu ostvariti pravo na mobilnost. Naša intervencija u ovaj zakon je dakle, da i kvadriplegičari koji koriste kolica pomoću pratioca mogu ostvariti dodatak za mobilnost. I za njih iznosi se fiksira na 7.000 dinara ili 115 eura. Sredstva koja se trebaju obezbediti od budžeta Republike Makedonije. Prema podacima Ministarstva rada i socijalne politike, koje se dobijaju od naše Nacionalni savez osoba sa fizičkim invaliditetom Mobilnost Makedonije, trenutačno ima 500 pojedinaca sa kvadriplegičijom i koji ne mogu ostvariti dodatak za mobilnost, dakle uvaćenjem
ovih izmjena i dopuna zakona, oni će biti u poziciji da ostvare ovaj dodatak. Naredna promjena u zakonu koji želimo da uradimo, to je brišanjem stava 4 od člana 84a postojećeg zakona. Ovaj član 4 od pomenutog, stav 4 od pomenutog člana 84a isključivo je od mogućnosti ostvarivanja mobilnosti lica u osobe koje su trenutno smještene u ustanovu. Dakle, brišanjem stava 4 omogućit će se da i lica osobe koje su smještene u državnim ustanovama za zbrinjavanje osoba s invaliditetom da ostvare pravo na dodatak za mobilnost. Prema podacima Ministarstva rada i socijalne politike, ponovno uvođenje ovog prava na naknadu za slijepu, odnosno mobilnost, moći će da ostave 115 korisnika koja trenutačno rješenjem Centra za socijalni rad su smještene, se nalaze u jednoj od ustanova socijalne zaštite, obiteljska zabranost, zbrinutost, mala grupa kuće ili grupa sa podrškom. Pomenutim našim predlog izmenama i dopunama zakona želimo da omogućimo pravo na pomoć za samohrane roditelje koji se brinu za svoje dete koji ima smetnje u razvoju u kontinuitetu od 15 godina, za koje prijeme nije oduzeto starateljstvo, koji je nezaposlen i nema pravo na penziju. Za ženu to se odnosi do 65 godina života, a za muškarce iznad 64 godine. Znači, ovim uvođenjem prava oni bi mogli da ostvare pravo na penziju. Naknada će biti 8.000 dinara i to je 130 eura. Dakle, ovim što sam sada pružio prekaz, nadam se da sam vam dao predstavu od toga kakva su usluge i prava koja stoje na raspolaganju osoba sa invaliditetom prema postojećem zakonu i ono što je naša obvrska kao nacionalni savez da se brine o pravim interesima osoba sa fizičkim invaliditetom, da o svojim predlozima, o izmjenama i dopunama zakona omogući bolji kvalitet življenja osoba sa invaliditetom u Republici Makedoniji. Hvala vam. Sada smo čuli jedno izlaganje i treba da ovdje konstatujemo i izlagač i mi da smo mi to slušali, ali u prilično jakom nastojanju izlagača da nam to predoči i u prilično našim lošim mogućnostima da to prihvatimo tako. Dakle, koliko god smo htjeli ovdje, jezična barijera je radila svoje, naravno ovo je iskrena konstatacija, ne retrogradan stav. Zato ćemo mi zamoliti ove ljude da ovu prezentaciju imamo, jer ja sam htio biti jako pažljiv ovdje i zapazio sam mnogo dva bitna područja, dopunski oblici financijske stimulacije za 100% slijepilo i oblici stimulacije za samohrane roditelje kod područja kad imaju djecu sa invaliditetom. Zbog ova dva momenta zapošljenih i mnogo drugih koji smo vjerojatno promakli, bit će jako dobro da ovu prezentaciju sa makedonskog jezika prevedemo na naš bosanski jezik, da ju proučimo jer ona može biti jako važan iskustveni moment kako na ovakav sličan ili bolji način rješavati pitanja od značaja i personalne asistencije
i dodatka na određene invaliditete u 100% i područje samohranih roditelja koji imaju djecu sa onesposobljenjem. Hvala ljudima iz Makedonije, hvala za uloženi trud što su došli danas i sutra da budu s nama. Hvala što ste pripremili ovakvu prezentaciju. Mislim da ste razumjeli ovo što sam rekao kada je u pitanju jezik i mislim da dijelite moje mišljenje da će biti još mnogo bolje kada ovu prezentaciju prilagodimo našem jezičnom području, da ćemo je tako kvalitetnije moći proučiti i napraviti pretpostavke za eventualno uzimanja određenih iskustava u smislu primjene na našem području. Hvala vam lijepo.